Mi smo zapravo naše kvantno ja. Samo puno još više, zabavnije, razigranije, uzbudljivije i neograničenije nego što smo programirani da vjerujemo da bi trebali biti. Kada osjetimo uzbuđenje cijelog tijela, ekspanziju i frekvenciju blažanstva koja teče našim venama, to je frekvencija našeg kvantnog ja, tako ona komunicira sa nama. Naše kvantno ja je multidimenzionalna verzija naše duše i ona uvijek pokušava komunicirati sa nama i dijeliti tajne stvaranja, holografske stvarnosti, kako bismo se mogli igrati na višim razinama ove igre stvarnosti. Ono ne pokušava biti savršena viša slika o sebi. Ono ne slijedi pravila koja su postavili drugi. Ono vam ne govori da se usredočite na beskrajno iscjeljivanje. Ono vam ne govori da se popravite, borite sami sa sobom ili iscijelite svoje sjene. Ono zna da je sve što trebate sjetiti se tko ste doista, nadograditi svoje biokompjutersko tijelo koje projecira vašu holografsku stvarnost, uključiti sva vaša stanična sjećanja na mudrost duše, majstorstvo i probuditi svoju uspavanu kvantnu DNK koja još jednom manifestira super moći. Ono ne voli ništa više nego gledati kako se zabavljate, širite, pretvarate svoje vizije u stvarnost, stvarate neograničeno obilje, dok osjećate neograničeno blažanstvo, radost, slobodu i uzbuđenje, dok zajedno igrate svoju stvarnost. Kada slijedite tuđa pravila zbog kojih se osjećate osuđivano, teško, stegnuto, ograničeno ili nemoćno, vibracijski se odmičete od svog kvantnog blažanstva ja i možete osjetiti tu težinu u tijelu i energijskom polju. Ono je to koje vas potiče da tražite više, više lakoće, više radosti, više širenja, više bogatstva, više uticaja, više luksuza, više kvantnog protoka, više igre, više putovanja, više kreativnosti, više stvaranja. Ono voli kada kažeš, želim se sjetiti tko sam, želim uključiti svoj DNK super moći, želim iskusiti sve svoje neograničene moći kreatora, ovdje i sada. Naše kvantno ja je ono koje želi igrati ovu igru stvarnosti sa nama i voli nas podsjećati kako se igra kvantna fizika, alkemija i biologija stvaranja holografske stvarnosti. Ono je tako kvantno napredno, ali i razigrano, uzbudljivo, djetinjasto, s energijom i entuzijazmom za ovaj čarobni život. Uvijek pronalazi nove razine reality igre u kojoj želi zajedno igrati. Dakle, ono vam šalje preuzimanja i prijenose DNK kako bi pokrenula naša stanična sjećanja na sve naše vještine, darove i DNK supermoći, jer želi igrati u tim igrama kvantne stvarnosti sa nama. Hvala na pažnji, do idućeg videa, veliki pozdrav!